Hvala Isus si Marija, dragi prijatelji Međugorja i svi oni koji znate da evo snimamo film, dokumentarni film 40 godina Međugorja, na samom smo kraju, ovo su naše zadnje klape. Sve ove dane bili smo ovdje u Međugorju i zaista je bilo veličanstveno. Evo, zaista samo jedna riječ, svečano, veličanstveno, predivno. Zahvaljujemo svima koji ste bili sa nama na bilo koji način, vašom financijskom pomoći ili molitvom. Evo, pozivamo vas kako možete, ostanite uz nas jer zaista nam je pomoć potrebna kako bi realizirali postprodukciji ovaj naš film. Uživajte u kadrovima, osvjedočite se kako nam je bilo, mi sada imamo slatke muke jer od nekih 15 sati materijala se skupa trebamo skratiti na sat i pol. Na kraju ću samo reći još, Međugorje, uvijek su ovdje otvorena nebesa. Uživajte. Međugorje je za mene mjesto posebne Božje blizine koju osjećamo, doživljavamo s pomoć naše nebeske majke Marije, kraljice mira. Mjesto gdje se može najlakše i najbrže susresti Marija Majka. Mjesto Božje milosti, mjesto prisutnosti Božje, mjesto gdje se Gospa ukazala. Evo, ja vjerujem da ovo mjesto gdje će Bog na poseban način po zahvatu Gospinom, po molitvama Gospinim učiniti velika djela u povijesti spasenja, u povijesti čovječanstva. Evo, vjerujem da ovo mjesto milosti u ovim vremenima i evo, Bogu sam zahvala neizmjerno da živim u ovom vremenu, evo, da je Gospa nam tako blizu na ovom mjestu, da po Gospi Isus, Otac Nebeski i Duh Sveti. Za mene je Međugorje mjesto promjene srca, promjene života, ali i mjesto koje će utjecati na velike promjene i u crkvi i u svijetu, što ćemo tek vidjeti. Međugorje je za nas izraz Božje ljubavi prema nama. Međugorje je za mene jedno posebno mjesto, mjesto gdje sam doživjela u svom djetinjstvu susrete sa živim Bogom, sa majkom Marijom. I posebno mi znači to što me majka baš ovdje dovela. Znači, majka me dovela ovdje da liječi moje rane. Zato sam stvarno neizmjerno zahvalna svojoj majci, mojoj mami Nadi i mojoj mami Mariji, koje su molile na koljenima za mene. I dalje mole i hvala im.